Samo jedan pogrešni korak djeteta prema psu i tragedija. Kako bi se izbjegli napadi psa na djecu i trajne posljedice, od najranije dobi neophodno je djecu naučiti osnove odnošenja prema psu. Dakle, djeca ne bi trebala prilaziti psu kada pokazuje znakove dominacije, stavljati psu ruku u usta, prilaziti psu kada spava, prilaziti psu kada jede, gristi psa za uši i rep, te vući psa za uši i rep. Nadalje, djecu do 3 godine trebalo bi naučiti da ne prilaze psu bez dopuštenja vlasnika, do 6 godina kako čitati znakove agresije poput reženja, podvijenog repa itd. Sa 7 i više godina kako se odgovorno ponašati prema vlastitom, ali i tuđem psu. Želite li vidjeti još zanimljivosti ili savjeta? Pogledajte sljedeći video. Također, ako volite životinje, pretplatite se na najveći kanal svih ljubitelja životinja.